Dugo toplo ljeto prošlo je, di ste, kako ste, šta ima kod vas? Jeste vidjeli, zezla me Srbija na jednom listiću i ja igru, Srbija će izgubiti. Taj je rekao, okej, na sljedećem proti Danske igraću, Srbija neće izgubiti. Oni izgubili. Znači, što se mene tiče, klađenje oko Srbije protiv i za i mimo ništa. Srbija ne postoji za mene više u nakladioncama. Ma ni u ostalim sportovima. Ali zato Bosna nikad ne iznevjeri. Ove Osmanlije sramote u nogometu Bosnu i Hercegovinu gdje god stignu. Ne samo Osmanlije, nego i Bizantlije. I na njih uvijek moraš igrati kako gube, pa najmanje jedan razlik. Ali Dalić iznevjerio. Počeo Dalić raditi ono što je trebao prije 2-3 godine. Ne bio ni sada, nego muka ga natrala, nemerem, Broz mu otkazao. Perš nemerem, koliko god od njega oživljavu i ne znam kako ga ne oživi. Koliko ta Zlatko Dalić nema neke čarobne moći, on neki čovjek ponizan, sam nekako sjaji, ima tu neku posebnu, kako se kaže, masnu osobnost. Sve vrline se lipe za njega. Čitav je lipljiv. Jel on kažu kako on prije nije bio lipljiv dok nije otišao dole u Saudijsku Arabiju, dole postao lipljiv. Možda bi on prešao na islam da njega veliki Zdravko Mamić nije doveo. Ha. Jer on je ponizan, on još koju godinu dole i on bi prišao na islam. I sad bi trenirao u Saudijsku Arabiju i išao pješke iz Mekije u Medinu. Ali šta ćeš, sudbina ga poljubila, Zdravko dodirnuo Zlatka i to imamo što imamo. Zlatko Dalić je počeo igrati sva napadača, znam za to vidio od Jakira. Jakir i Dalić su isti, to je isto, ja mislim oni su sijamski blizanci, su bliznaci, nešto od to dvoje. Dalić počeo igrati sa te dvije špice, vidio od Jakira, ali što opet isto vidio od Jakira, nevolja kad je jedna špica Bruno Tovar ili Petko Panj. Nevalja, to sam prošli put rekao. Čim vidiš igra, recimo u HNL-u, Bruno Tovar, u Dinamo odmah znaš, ne mere pobijeti više jedne razlike. Tako i Dalić nije mogao onu Poljsku koja je Poljska, ono, gdje Poljska. I tako će Zlatko Dalić stavio Petka Panja i neće onoga Kramarića staviti na njegovu prirodnu poziciju nikad. Ja mislim, Dalić će se zakljio. Kramarić neće nikad igrati na svojoj prirodnoj poziciji, a Mladjeću stavljati samo kad moram i to stihijski, ono što ja znam. Od jedan put Jakića nigdje nema, kad svi govori što ne zoveš Jakića, što ga ne igravaš kad ode Broz ili što je, aj dobro, tada ovaj Petar Sučić nije bio u igri. Što ne zoveš Jakića, on nikad zovem ti Jakića, bar da ima zamjenu, pa nekad nek uđe, ne. I sad jedan put, protiv Portugala igra Jakić, protiv Poljske nema Jakića, igra Pjaca, ono što igra u Dinamo. I onda kaže, ne mere on zvat nikakve iz naše lige, samo one koji igraju Dinamo i onda ne igraju ovdje ništa. Dinamo igraju, stavi Petka, onoga, Panja, Brunu, Tovara i on mu igra. Ali ne igra, mislim, on je već... Petko Panj je u slabijoj kondiciji i duže će igrati od Petka Panja ozbiljan nogomet Luka Modrić nego Petko Panj, sigurno. Luka može bez problema još 2 godine najmanje, a ovaj Bruno Tovar, on ne može još 6 mjeseci, on je izvan svih, ne može, on je gotov, ali nadam se prije nego što uništi Dinamo ovu igrački, ovog jednog veturnu, koji ne može zbog njega ni u reprezentaciji igrati, ni nigdje mislim. Ne mislim da stavi 2 brza napadača ili nešto on opet. Kemio, dok i ovaj se ne ozlijedi, ne postane ono krtija teška i ne mogne ga više, onda će zvat nekoga drugog. I sada zvao ovoga, kako ime Igora, gdje je njega iskopu, gdje je Matanović ovoga iskopu. On kao ne mere zvat nikoga iz Hrvatske prve lige, ali more zvat iz Njemačke druge lige. Sad mu Matanović jedan put valja, lik nije dao go u prvoj ligi, nikad nigdje na svijetu, u životu ima 21 godinu. A onoga Kulenovića neće zvati. Što ne zove Kulenović? Što nije zove Kulenović ili neku? Ja pa doći njemu kao HNL ne volja. Ko da je on neki izvan toga? Pa šta si ti čeće? Ti si najmoćniji čovjek hrvatskom nogometu u HNL-u, HNS-u,
izbornik, ti moraš ići od kluba do kluba, dogovarati možda s klubovima, pa ti novca što ste sve dobili, pa jedan teren izgrad, pa pomoći nam jednom Majduku, prije nego što se vječno ugasi, napraviti pomoćne terene, igrališta, pa preko Europske unije neki plan, pa dobiti pare čovječe. Bio zemljotres, vidiš, možeš reći zbog zemljotres, znaš no, dobiti pare, no Petrinja se čitava izgradila, dobila milijarde. A oni ne mogu 5 stadiona izgraditi po 20-30 milijuna čovječa. Pa šta ti je to? Ne, on tamo restoran. On restoran i vamo pametuje svima, ne volja ovaj, ne volja ovu, ne volja ono, ne volja onaj, ne volja ovako, ne volja onako. Pa da uradi, ti si glavna faca. Kad si mogao knjigu napisati ni 4 mjeseca prije nego poslije što je završilo Evropsko u Rusiji, iste godine si izdao čovječe. Napisao knjigu o svom uspjehu prije nek Švabo o COVID-19 Great Reset. Pa ne znam, mislim, to smo čudna posla. Čovjek ga dovede ozdol iz pustinje, niko za njko je znao za Dalića, niko nije znao. Kad su ga poslali, svi odmah znali, a postaju ga zato što je Luka i ovi tražili neko koji se neće mišati. Jer kao što ovo ne voli igrače iz Hrvatske lige i u Hrvatskoj valja samo trener Dinama, tako ni ovi vani što igraju svi, ne voli ni domaće trenere. Valja samo trener Dinama, a ovaj, tako, Zlatko Dalić je doveden tu kako bi, ne bi smetio igračima koji su jeli, imali svoj džir, i on je bio ponizan. I on sada, pošto je on bio ponizan, noć oci napred ponizne i on priča neke glupice koje nema veze. Ni s čim nema veze. On što god kaže je baš ono, što ja znam, ko neki lokalni političar. A i on se sada, mislim, ovi stariji, lokalni političar njegovog godišta i stariji. Ovi mlađi su već, kad ti vidiš onoga Draška iz Banja Luke, čoče, nikad čovjek ne pomislio četnik za Mlakiće, kad gledaš one tamo Vučića i stvarno pravi Srbi ostali samo u Bosni. Kad ti vidiš Vučića, rekao, goj, jebote, migrant neki ostao u Beogradu. I on sad takav najmoćniji čovjek, on ništa nije postigao, izgradio, sve propada, ukinuli ove, kako se kaže, Dinamo 2 i ove druge momčadi klubovima i sve propada, nemaju se dika alti groći, on ništa, kao jedno ono Dinamo, sve Francuzi u Dinamo, obrambeni igrač, prije Dinamo Štanca igrač, više Dinamo, sve propada, uništit će ovaj jake. Dinamo i ovaj Bruno Tovar, a vama će Luka Modrić i Zlatko Dalić uništiti. Ja, stade jako do ovoga Matanoća, di njega nađe čovječe, di njega našo, od jedan put iskopo ga i sad on imao 7 promašenih, kao dobro vidi 7 promašio. Kao da li se fali Nova Hrvatska, ono šta Nova Hrvatska, čovjek radi ono što mora i sam ne zna gdje će, ne zna ko će mu digrat, on ne zna krilo, stavi Perišća na desno i kaže mi bolje livo krilo nemamo. Ono, čovječe, šta imaš o njemu više priča, znači, danas se kladite protiv Bosne i Mađarska, pa dobro, ne morate već protiv Bosne, ali oba daju gol u prvom polovremenu, to je ovih kvota oko 4, to bilo dobro. Ili više od 1,5 golova u prvom polovremenu bi isto moglo proći. Dobro to. Možda više od 2,5, ako, ma oba dva daju u prvom polovremenu. Jer ovi izgubili 5-2, ovi 5-0, to će sada da se dokažu da oni nisu niko i ništa, bit će... Oba dva će dati go u prvom prvom, ne mre, to mora biti, to vam, vamo će Njemačka pobijeti ove i koga bi se još moglo kladiti, nemam pojma. Dosta ta dva i to je već kvota 10, 10 eur, 100, dosta, šta ćeš više. A, uskoro, jeli, sad to bilo to za danas, a onaj uskoro imamo, što ono imamo? O, otkrijem vam jednu dobro čuvanu, u idućem broju, otkrijem vam dobro čuvanu tajnu, gdje Luka Modrić nastavlja karijeru poslije Reala. Glasine, glasine, prvo do mene dolazi. Ajde,